ogledalce kaže, sa senadom nagaže, ekstenzije trebam hitno, jako mi je bitno, zovem nekog da pripremi sitno. Upravo ste čuli dio novog hita Ava, kraljica skandala, splitske starlete koja se na izboru na kojem je slavila prije 3 godine ovaj put našla u ulozi članice žirija. U društvu roditelja, zaručnika i Siniše Vuce, Ava je od tipičnog izbora ljepote napravila tulum za pamćenje. Atraktivna 22-godišnjakinja ima pune ruke posla, nastupa nekoliko puta tjedno i završava svoj prvi album. Tvrdnje njezinog menadžera kako financijski stoji vrlo loše i od njega pozajmljuje novac, demantira. Evo baš sam nedavno, sad će ispati, evo ovo su na meni sad Gucci-eve cipele i cijeli honorar sam dala na njih zato što mi se sviđaju. Samo 4 bara postoje u cijeloj Hrvatskoj. Moj menadžer je to kazao zato što ne znam koliko si ti upoznat s njim, s tim da je sad bolje da se kad imaš, da se naglašava da nemaš. Jako super stojim, mislim nisam sad Paris Hilton, ali za 22 godine napunjene jako sam sretna i zadovoljna svojim financijama. Koliko koštaju ovi? Pa samo ću kazat da jedna znači, pa čak jedna mjesečna plaća jednog možda profesora, ne znam, u srednjoj školi. Ava, koja se ne odvaja od svog zaručnika Špira, s kojim će krajem rujna krenuti na odmor na neku od svjetskih destinacija, na jesen planira preseljenje u metropolu, gdje će pohađati satove plesa i pjevanja. Ja sam jako sretna u biti što nemam neke glasovne velike sposobnosti, ali primjećivam danas da ljudi koji imaju velike glasovne sposobnosti, da su dosadni, samo tako i da ja, na primjer, neću nabrati, ali od nekih ljudi nikad ne bi kupila ni CD. Working house working. To je meni nešto što je karizmatično. Dolce & Gabbana i to. Nego uvijek isto da neko ima dobar glas, a da mu je dosadan stas, da je sve kak i... Na pitanje zašto prilikom upornog zivkanja na mobitel zazvoni tek jednom i poklopi, odgovara u svom stilu. To sam ja još u srednjoj školi, to sam ja otkrila, to su signali, to je signal. I to ne radim svima, to radim samo svojim roditeljima i svome menadžeru. Tako da to nisu svi, nego samo menadžer i roditelji. I novinarima, el. Pa nema veze, slatko, više opet san originalna. Smotru ljepotica nije propustio ni Oliverov nečak, kojem u rujnu izlazi povratnički album. Uz Petrovo ime se od početka karijere nije vezao ni jedan skandal. A nije, nego vjerojatno ja to nekad i dobro prikrijem. A nije, pa svak ima u životu neki trzavica. Izbor najboljeg dalmatinskog modela protekao je u znaku splitskih sestara Vuknić. Lentom najljepše okitila se 23-godišnja Ivana, dok je prva pratilja njezina 5 godina mlađa sestra Marija. Zasluženo sam pobjedila, evo guštan. Samouvjerenu crnku, koja je diplomirala sestrinstvo i upisala još 2 godine kliničkog magisterija, manekenstvo ne zanima, a trenutačno kaže nema dečka. I ne tražim ga. Ne. Kako? Pa evo, funkcionira najbolje sama. I uživam u tom. Vjereni smo kako sestre Vuknić neće proći nezapaženo ni na nacionalnom izboru Best modela, koji je planiran za sredinu listopada u Zagrebu.